Bok, ja sam Lorena Stanić, imam 15 godina i ja sam 5. Modusov plesač tjedna. Modus mi se sviđa zato jer svojim plesačima pruža adekvatan plesni sadržaj, znači možemo ići na jako puno različitih plesnih stilova i naučiti puno novih stvari uz odličnu zabavu i odlično društvo i na treningu mi je uvijek zabavno i opravnično. Pa, obično sama pomisao na natjecanje me jako veseli, ali u drugu ruku me i plaši, zato jer prije nastupa obično imam tremu, ali poslije plesa to sve nestane. Ono što mi se ne sviđa je često kašnjenje na natjecanjima i promjene rasporeda radi kojih se neki plesači ne stignu uopće spremiti za nastup, već izađu ili povoljno zagrijani ili nespremni, ili se pak već odhlade dok čekaju 5 godina da prođe njihov nastup. Pa, općenito o pravednosti natjecanja mislim da u većini slučajeva natjecanja nisu pravedna jer se događa to da, pogotovo na vanjskim natjecanjima, suci sude samo za svoje plesače, to je svoju državu i ne gledaju zapravo kvalitetu koju treba biti na kojem mjestu. Najviše volim plesati show dance, zato jer je to zapravo neki skup svih plesnih stilova u kojem se možemo izraziti na različite načine i ono što mi se posebno sviđa je velik broj skokova, akrobatike i pirueta, što mislim da koreografiju čini jako zanimljivom. I ono što mi se još sviđa je plesna priča koju svaka osoba može razumjeti, to daje neku čarovu u cijelom tom nastupu. Najteža koreografija su mi ovogodišnji seniorski Modern Fire Self-Awareness, koji će mi uvijek ostati sjećani radi preljepog osjećaja da plešem i svaki put se rastačem nakon koreografije. I ovogodišnja juniorska show mala grupa Endless Circle. Nezaboravno iskustvo mi je definitivno Svjetski kup u Italiji 2013. gdje se natjecanje odvijalo na dvije različite pozornice na skroz drugom kraju mjesta i onda smo mi nas 50 pretrčavali s jedne pozornice na drugu, jer su da nikome cijela ulica je bila krcata od plesača. Krčali smo sa zastavama jer smo shvatili da za minutu plešemo na drugom kraju pozornice. To je nikad neću zaboraviti. Modus bi preporučila ostalima zato jer svojim plesačima pruža velik broj mogućnosti i nastavak daljnje karijere u svijetu plesa i mislim da će se neko upisivanje u modus imati jako dobru podlogu za daljnje bavljenje plesom ukoliko će to htjeti. Želim zahvaliti svojim trenericama, Miki, Luni i Snježani, jer bez njih ne bi bilo gdje sam sad. Isto tako želim zahvaliti svojim roditeljima